Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Nakon kraće blagdanske pauze, eto nas natrag s Kriptoversom. A Bitcoin je po prvi puta u svojoj povijesti jednu post-halving godinu završio u crvenom. Minus je iznosio oko 6%. Ipak, unatoč lošem zatvaranju prošle godine, unatoč trenutačnoj slabosti, 2026. bi lako moguće mogla biti godina novog rasta kriptotržišta. Jer TradFi nastavlja ulaziti u prostor digitalne imovine, sada svjestan da taj vlak ne smije propustiti. Potom, u SAD-u se, možda već u nekoliko sljedećih dana, treba izglasati Clarity, dakle ključni zakon o strukturi kriptotržišta koji će dodatno legitimizirati kriptovalute i samim time ih učiniti još atraktivnijim tradicionalnim investitorima. Jerome Powell sredinom godine odlazi s čelnog mjesta federalnih rezervi, a novi šef će, sasvim izvjesno, biti kandidat Bijele kuće. Dakle, kandidat puno otvoreniji spram rezanja kamatnih stopa, što bi sustav trebalo preplaviti kapitalom. A nikako ne treba zaboraviti ni da su u 11. mjesecu midterms, odnosno međuizbori u SAD-u, na kojima, prema sadašnjim anketama, pobjeđuju demokrati. A to znači da sadašnji predsjednik mora napraviti baš sve da a. taj trend preokrene, ali i b. učiniti što god može da kripto cvjeta, dok njegova stranka definira smjer politika. Jer makinacije digitalnom imovinom učinile su je znatnim dijelom njegovog osobnog portfelja u ni godinu dana mandata. Dakle, straha nema. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin se drži iznad $90.000. Je li mini bear konačno gotov? Četverogodišnji ciklusi su povijest, ili ipak nisu. Odgovor će dati 2026. Prognoza cijena BTC-a ne nedostaje. Od $1 do $53 milijuna po komadu. Što je uzrokovalo rekordne kriptolikvidacije 10.10. prošle godine? Donosimo neke teorije. Kripto zajednica odahnula. Strategy ostaje u MSCI indeksima. Altovi i dalje čekaju svojih 5 minuta. Dejan Rogulja analizira što očekivati od kretanja Bitcoina u prvom mjesecu, a Vedran Mijatović objašnjava sve o privacy kralju, naravno Moneru. Gost emisije Vedran Bukman, prvi čovjek rebuta. A 2026. je krenula prilično dobro, s blagim rastom koje je vodeći kripto u ponedjeljak doveo nadomak $95.000. No snage za zaključavanje te razine nije bilo, BTC se povukao te se u trenu snimanja ove emisije konsolidira oko 91K. Ipak, ono što ohrabruje je da je kompletno kripto tržište ostalo iznenađujuće čvrsto unatoč američkoj akciji u Venezueli, jer rizična imovina inače ima tendenciju naglih padova kao odgovor na geopolitičke krize ili makroekonomske nepovoljne utjecaje. S druge strane, primjetno je da u ovom trenu nedostaje konkretnih katalizatora za odlučniji pomak, bilo prema gore, bilo prema dolje, što bi moglo značiti da je pred nama period dosade i trgovanja u uskom cjenovnom rasponu. Dakle, trenutni instantni proboje, prema svemu sudeći, u kraćem roku malo vjerojatan scenarij. I dok bi konsolidacija sasvim lako mogla potrajati, ono što je bitno primijetiti jest da se unatoč onom zaronu na blizu $80.000 krajem 11. mjeseca ipak za sada ništa strukturno nije promijenilo. Da Bitcoin pa onda i ostatak tržišta ipak nije zagazio u dublje medvjeđe tržište. Barem za sada. Naravno, treba biti iskren i priznati da je izvedba u 2025. bila prilično loša unatoč cjenovnom rekordu od $126.000 postignutom 6.10. Jer očekivanja su bila da će taj četvrti kvartal biti najeksplozivniji dio godine, da će se BTC nastaviti kretati uzlaznim smjerom. Rekordne likvidacije teške $20 milijardi 4 dana nakon postizanja rekorda preokrenule su smjer, ohladile investitore, ali i što je možda i najbitnije, uništile likvidnost market makera koji su ključni za nesmetano trgovanje na burzama. Prema najnovijem izvješću BitMEX-a, market makeri su ostali s vrećama kriptovaluta, a bez kapitala na slobodno padajućem tržištu. To je dovelo do najslabijih uvjeta likvidnosti od 2022.
2022. ali moguće i rasprodaje od strane market makera, što je samo produbilo korekciju. Incident je rezultirao višemjesečnim, kako su neki nazvali, mini bear marketom, kojem je možda upravo došao kraj. Kako u svojoj ovotjednoj analizi tvrde iz bankarskog diva JP Morgana, sve su jasni znakovi da se nedavna rasprodaja na kriptotržištima približava dnu. Zanimljivo, i JP Morgana su odbacili ovu teoriju BitMEX-a da je korekcija pouspješena pogoršanjem likvidnosti i kao primarni katalizator pada vide objavu MSCI-a od 10.10. o potencijalnim isključenjima iz njegovih globalnih indeksa svih kompanija koje više od polovice imovine drže u kriptovalutama. Taj bi potez iz MSCI-ovih indeksa isključio najvećeg korporativnog vlasnika Bitcoina, naravno Strategy, što bi dovelo do milijardi dolara odljeva radi rasprodaje dionica kompanije. A to bi onda značilo pritisak na cijenu dionice, pa onda i na MNAV, te posljedičnu prodaju Bitcoina. Čak i ako zanemarimo sam tržišni efekt, kada bi Strategy prodao dio svojih BTC zaliha, to bi izazvalo enorman psihološki udar i moguće neviđenu paniku na kriptotržištu, praćenu gotovo sigurno masovnim rasprodajama i drugih aktera, a u pokušaju minimiziranja gubitaka. Što bi to značilo za cijenu, uopće je teško i zamisliti. No sada je i tim strahovima došao kraj, jer je MSCI najavio da će tvrtke za upravljanje digitalnom imovinom ipak za sada zadržati u svojim globalnim indeksima. S druge strane, u objavi od utorka iz MSCI-a su najavili da više neće biti automatske kupnje novoizdanih dionica od strane pasivnih fondova. Pojašnjenja radi, kada su tvrtke poput Strategy-a izdavale nove dionice kako bi prikupile kapital za kupnju, primjerice Bitcoina, pasivni fondovi koji prate MSCI indekse morali su kupiti dio tih dionica, stvarajući stalnu potražnju. Jednostavno rečeno, tvrtka koju vodi Michael Saylor vjerojatno će se suočiti s ograničenjima u svojoj sposobnosti prikupljanja kapitala za dodatne akvizicije BTC-a. No za sada Strategy kapitala još ima, pa je obavio još jednu tjednu kupnju i akumulirao novih 1286 BTC-ova za 116 milijuna dolara. Kompanija sada posjeduje 673.783 komada. Strategy je povećao i svoju rezervu u američkim dolarima za 62 milijuna dolara na 2,25 milijardi. Rezerva je namijenjena za isplatu dividendi i kamata na dugove. Sve u svemu, situacija sada izgleda puno bolje, no prije samo nekoliko tjedana iz JP Morgana smatraju da se tržište nalazi u mogućoj fazi dna, a ne na početku novog pada. U tom kontekstu treba spomenuti i objavu Fidelity Digital Assetsa na X-u, koja kaže da je jednogodišnja ostvarena volatilnost Bitcoina upravo dosegnula rekordno niskih 42%. Iz Fidelity-a dodaju da bi s institucionalnom potražnjom koja sazrijeva četverogodišnji ciklus mogao obljediti i pitaju se hoće li 2026. označiti veliku promjenu za BTC. Kontrola, zaštita od naplate nakon isteka free trial perioda, privatnost, odgode plaćanja i povrat novca na svaku transakciju. Sve to ostvarite uz Revuto. Zašto trošiti više nego što trebate? Kažite zbogom neželjenim naplatama i uživajte u slobodi koju donosi zaštita Revuta. Pridružite se brojci od 400.000 registriranih korisnika i preuzmite Revuto aplikaciju već danas. Vaša kontrola pretplate počinje sada. Revuto. Naime, ova 2026. godina mogla bi označiti do sad najjasniji prekid s onim što je poznato kao četverogodišnji ciklus Bitcoina. Više od desetljeća tržišta se oslanjaju na taj model prepolovljavanja nagrade rudarima BTC-a svake 4 godine kako bi predvidjela bull i bear faze ciklusa. Prema tom okviru, 2025. je trebala označiti vrhunac, a 2026. se nastaviti kao bolna godina pada. No, 2025. je dobrim dijelom već najavila dekonstrukciju četverogodišnjih ciklusa, s obzirom da je Bitcoin po prvi puta, kao što sam rekao uvodno, jednu post-halving godinu zatvorio s minusom.
Samim time ne bi trebalo previše čuditi da 2026. umjesto boli donese zadovoljstvo investitorima. Naravno, prognoze su različite i doista ih ne nedostaje, a dok neke pozivaju na oprez, znatno je veći broj onih optimističnih. Iz Grayscala tako tvrde da bi Bitcoin mogao dosegnuti nove rekordne vrijednosti već u prvoj polovici 2026. potaknut makroekonomskim silama poput rastućeg globalnog duga, devalvacije fiat valuta i ubrzanog institucionalnog usvajanja putem ETF-ova. Osnivač BitMEX-a Arthur Hayes BTC u bližoj budućnosti pak vidi na $1 milijun na krilima najnovije najave Bijele kuće da će ubrizgati $200 milijardi u sustav kroz kupnju hipotekarnih obveznica. Naravno, tu treba reći da Hayes prilično često bubne neku cifru i ostane živ. No, neki su tržišni komentatori ovu akciju protumačili kao pokretanje vlastite verzije kvantitativnog popuštanja od strane Bijele kuće. Analitičari tvrtke VanEck smatraju pak da bi Bitcoin mogao pokrivati 5 do 10% globalne trgovine i činiti 2,5% rezervi većine središnjih banaka do 2050. godine, što bi njegovu vrijednost diglo na $2,9 milijuna uz složenu godišnju stopu rasta od 15%. Globalna ekspanzija likvidnosti i monetarna degradacija bili bi glavni pokretači rasta cijene Bitcoina, napisali su iz VanEcka u bilješci u četvrtak. Spomenuta cijena od $2,9 milijuna VanEckov je osnovni scenarij, dok onaj medvjeđi predviđa složenu godišnju stopu rasta od 2% i cijenu od $130,000. Bikovski pak scenarij predviđa godišnji rast od 20% i vrijednost tvorećeg kripta od nestvarnih $53,4 milijuna. A da će BTC rasti, uvjerena je i osnivačica ARK Investa Cathie Wood. Iako ovaj puta nije dala egzaktnu cjenovnu prognozu, Wood kaže da je uvjerena da će SAD početi aktivno kupovati Bitcoin za svoju stratešku rezervu i akumulirati 1 milijun komada. A kada bi SAD počeo kupovati, to bi sasvim sigurno izazvalo domino efekt. Glavni investicijski direktor Bitwise-a, Matt Hougan, kaže pak kako kripto tržište čekaju novi vrhunci u 2026. sada kada su apsolvirani efekti spomenutih rekordnih likvidacija od 10.10. prošle godine. No, Hougan dodaje da je za dugoročnu budućnost kriptovaluta ključno usvajanje Clarity zakona u SAD-u koje bi stvorilo temeljna legislativna načela i pružilo snažan temelj za budući rast. Također navodi da je bitno da netaknuto ostane i tržište kapitala, jer iako kripto nije u prevelikoj korelaciji s dionicama, njihov binarni kolaps kratkoročno štetio svoj rizičnoj imovini, uključujući i kriptovalute. Još jedan bitan faktor za uspješnu 2026. koji Hougan nije spomenuo, ali mnogi drugi analitičari ističu, jest politika američkih federalnih rezervi. Ona će, barem dok je na čelu Jerome Powell, ostati uravnotežena i okrenuta podacima prilikom procjene hoće li se ići u daljnja rezanja kamatnih stopa. Što se prve ovogodišnje odluke Feda o kamatama tiče, ona je na rasporedu 28. ovog mjeseca i kako pokazuje Fed watchalac CME grupe, čak 95% tržišnih aktera očekuje da će stope ostati na sadašnjim razinama, dakle između 3,5 i 3,75%. Naredne odluke federalnih rezervi ovisit će o inflaciji i kretanju na tržištu rada. A ovotjedni podaci iz tržišta rada šalju oprečne signale. Tako su u petak objavljeni oni o zaposlenosti koji su pokazali da je ukupan broj zaposlenih izvan poljoprivrednog sektora porastao za 50.000 u 12. mjesecu, što je znatno ispod procjena Wall Streeta od 73.000 i čime je zaokružena najgora godina za zapošljavanje od 2020. kada je pandemija zaustavila globalno gospodarstvo. No, s druge strane, stopa nezaposlenosti pala je na 4,4%, što je ispod procjena od 4,5%. Vrijedi napomenuti da je Jerome Powell prošle godine sugerirao da se Fed pri određivanju trenutnog stanja na tržištu rada usredotočuje na stopu nezaposlenosti. A s obzirom na ove podatke, pad stope nezaposlenosti dodatni je argument da Fed za sada zadrži kamatne stope stabilnima.
A američki su spot Bitcoin ETF-ovi zaključno s četvrtkom zabilježili trodnevni niz odljeva. Ipak, sedmodnevni neto tok ostaje pozitivan s oko $240 milijuna s obzirom na priljeve od 1,2 milijarde tijekom prva dva trgovačka dana ove godine. A konkurencija u ETF areni sve je veća. Pa je tako ovaj tjedan Morgan Stanley, dakle jedna od najvećih svjetskih banaka s oko $9 bilijuna imovine pod upravljanjem, podnijela zahtjeve za Bitcoin, Ethereum i Solana ETF-ove. Ovaj bi potez mogao potaknuti i druge divove s Wall Streeta da pokrenu svoje ETF-ove i utrti put još dubljoj integraciji TradFi i kripta, dajući digitalnoj imovini dodatni nivo legitimiteta. Iz Morgan Stanleya su najavili da će također lansirati i vlastiti digitalni novčanik. Dakle, led se sve više probija. Bitcoin posebice, potom i Ethereum, a sada sve više i Solana, postaju sasvim prihvaćena imovina u portfeljima tradicionalnih investitora. Pitanje je samo dana kada će i ostatak kvalitetnih altova izaći iz sjene. A kraj 2025. se za većinu altova pokazao prilično medveđim i velika je većina godinu završila u crveno. No početak nove godine znači i novo preispitivanje i određivanje cijena, pogotovo kako institucionalni kapital nastoji steći veću izloženost. Tu bi mogli profitirati oni najveći altovi, dok će većina onih srednje ili male tržišne kapitalizacije morati pričekati da se novi retail, dakle novi maloprodajni kupci, uključe u igru. Što se ovotjedne izvedbe vodećih altcoina tiče, Ether je u plusu 1,5% s cijenom od $3.128. Treba reći kako je Ethereum u posljednjih godinu dana ostvario ogroman tehnološki napredak kroz svoje nadogradnje. Primjerice, prema tvrdnjama njegovog osnivača Vitalika Buterina, riješio je blockchain trilemu i na putu je postati Crypto Linux. Također, blockchain je dosegnuo rekordnih 58.786 transakcija u sekundi, što je za 78% više od prethodnog rekorda i to naravno nikako nije kraj. Potom njegovih trezorskih kompanija predvođenih Bitcoinom i ETF-ova sve je više, a ovaj je tjedan onaj Grayscale postao prvi američki spot Ethereum ETF koji distribuira nagrade za staking investitorima. XRP je na $2.14 sa sedmodnevnim plusom od čak 11,6%, što je ujedno i najbolja izvedba u top 10. Ranije ovaj tjedan bio je skočio na čak $2.40 i na CNBC-u bio proglašen kriptom s najboljim startom u 2026. Njegovi su ETF-ovi nakon 36 dana trgovanja bez odljeva u srijedu zabilježili prvi minus, no niz i dalje ostaje impresivan. A ako se priljevi nastave, analitičari XRP vide uskoro na $3. BNB je na $897 uz tjedni rast od 2,4%, dok je Sol s cijenom od $139 zabilježio plus od 8,2%. Što se Solane tiče, spomenimo da će za 10 dana svim korisnicima njezinog novog telefona biti distribuiran airdrop Seeker tokena. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom nadomak 30 centi i Doge koji ruke mijenja po 14 centi uz rast od 7,3%. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, njih predvodi Render, a slijede Pol, dakle bivši Matic, BitTensor, Sui i Cosmosov Atom. A najveći su tjedni gubitnici, najnoviji hit Cardano ekosustava Midnight, te potom Canton, Zcash, Sky i Leo token. Što nam donosi ova godina, a što očekivati od kretanja Bitcoina u prvom mjesecu i zašto bi moglo biti povećane volatilnosti? Zašto su za BTC bitne cjenovne razine od 84.000 i $94.000 s druge strane? Koliko je realna cijena Bitcoina iznad 100.000 do kraja siječnja? Ovo je samo dio pitanja na koja odgovor daje Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija u svojoj analizi. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. Budući da je prošlo malo duže od našeg posljednjeg susreta, idemo se samo kratko prisjetiti o čemu je bilo riječi. Dakle, rekli smo da je Bitcoin napokon sazrio da može napraviti neki ozbiljniji potez. Bio on prema gore, bio on prema dolje. Međutim, bilo je pokušaja i kao što vidite,
upravo je pokušao nedavno probiti opet onih izuzetno važnih 94-95 tisuća američkih dolara. Druga stvar da upravo kod našeg posljednjeg susreta Bitcoin je bio oko 88-89 tisuća američkih dolara, po ovome kao da se nije ni pomaknuo s mrtve točke. No, mislim da ipak tom vremenu polako dolazi kraj. Idemo vidjeti i zašto. Idemo zato krenuti od veće slike, a budući da se i nismo vidjeli još u ovom mjesecu, a ni u ovoj godini, mislim da bi bilo dobro da pogledamo i naš Bitcoin Monthly Return. Da vidimo kontekst, da vidimo tu priču koju nam priča Bitcoin kroz njegove mjesečne povrate. I ako malo bolje pogledamo, prvi mjesec vrlo često je izrazito volatilan. Pogotovo ako pogledamo cijeli kontekst i uzmemo u obzir da ste imali ne samo negativan 12. mjesec, nego da smo imali blago negativan 12. mjesec, upravo ovo što sam malo prije rekao, cijena koju imamo danas za Bitcoin je jako mala razlika u odnosu na ono što smo imali kod našeg zadnjeg susreta još 19.12. I sada pogledajte ovo. Bitcoin je ovdje završio u minusu malo više od 3%. Isto tako, imali smo još situacija kada je 12. mjesec u godini bio blago negativan. Pa je to recimo 2024. gdje smo isto imali minus od malo manje od 3%. 2022. kada je bio minus nešto više od 3,5%. 2019. kada je minus bio malo više od 4,5% i to su u biti one godine kada je bio Bitcoin blago negativan u 12. mjesecu. Što se događalo onda u prvom mjesecu iduće godine? Pa krenimo od ovog posljednjeg, dakle imali smo gotovo 9,5% rast. Zatim sa 2022. na 2023. gotovo 40% rast. Zatim sa 2019. na 2020. gotovo 30% rasta za cijenu Bitcoina. Naravno, ja ne kažem da će obavezno biti rast, govorimo uvijek o vjerojatnostima, ne govorimo o sigurnostima, no ono što nam ovo sugerira da je veća vjerojatnost da ćemo imati pozitivan mjesec i da bi on mogao čak biti prilično dobar. A budući da je do sada samo blago pozitivan, to nam otvara prostora za još veći rast. Međutim, nećemo izostaviti ni onu drugu stranu priče, a to je da što ako bude negativan, pa pogledajte i sami, prvi mjesec je samo jednom bio negativan u jednoznamenkastom iznosu i to nešto malo manje od 7,5%. Svi ovi ostali mjeseci su bili negativni u dvoznamenkastim iznosima, što nam isto sugerira da je vrlo velika vjerojatnost, ako završi negativan, da će to biti nešto jače, ali isto tako da nam to sugerira da bismo vrlo lako mogli vidjeti do kraja mjeseca vrlo veliku volatilnost. Idemo sada pogledati tjedni prikaz cijene, dakle svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog tjedna i ono što sam vam htio pokazati je jedna zanimljivost sa ovom situacijom iz 4. mjeseca prošle godine kada smo imali dno za cijenu Bitcoina. Naime, kada uključimo ove vremenske intervale možemo uočiti sljedeće, da smo upravo tada kada smo prvi put počeli zaključivati cijenu Bitcoina ispod 94-95 tisuća američkih dolara, ovog trenutno otpora koji je bio nekad važna podrška, proveli smo ispod nje punih 7 tjedana. I upravo se sada poklapa, ako se povijest rimuje, jer kažemo da se ne ponavlja, onda iz te perspektive možemo uočiti da smo i ovdje punih 7 tjedana, dakle 8. tjedan smo počeli zaključivati cijenu iznad 94 tisuća američkih dolara. I ako uključimo ovdje indikator Stochastic RSI koji smo i zadnji put spomenuli, možete uočiti da se ovaj put
za razliku od tada kad su nam ove dvije bile ukrštene prema dolje, da su se sada počele dizati prema gore i idu kao da će preći preko ove 20. Normalno, puno je još i do kraja tjedna, imamo gotovo puna 3 dana, ali isto tako ne mora značiti da će biti baš identično kao što je bilo zadnji put, no samo vam dajem primjer da vidite kako se iz te strane poklapa. Isto tako moramo uzeti u obzir i prije kad god smo imali bounceve, o čemu smo još davno pričali, kada je došlo do ovog velikog pada u 11. mjesecu prošle godine, da obično ti potezi Bitcoina nakon što postave lokalno dno, da traju minimalno 60 dana. I ako sad pogledamo, vidimo da smo oko 50 dana u kreiranju tog poteza, dakle još uvijek smo u tome kako smo i pričali tada. I sad vidite kako se stvari jednostavno poklapaju. Nekad bi mi htjeli da one idu brže, zamislimo jednu priču, ali jednostavno za sve dobre stvari treba vremena. Sada bi još s vama volio prokomentirati dnevni prikaz cijene da vidimo malo detaljniju sliku. I ono što možemo uočiti da je Bitcoin do sada pokušao 3, pa ako uzmemo u obzir i ovaj 4. put, probiti tu cijenu odozdola i nije uspio. No s druge strane moramo isto tako biti svjesni da je Bitcoin pokušao već 3 puta probiti ovu cijenu 84-85 tisuća američkih dolara i ispod zaključivati cijene. Nije uspio. Drugim riječima, idemo od one situacije da što više puta kucate na ista vrata, da je veća vjerojatnost da će se ona otvoriti. I to vrijedi isto tako u trgovanju i investiranju, pa pogotovo kada to činite u kraćim vremenskim periodima na istu cijenu. I vidite da ovdje nismo uspjeli 4 puta, ovdje nismo uspjeli 3 puta, dakle vrlo je velika vjerojatnost da idući puta kada pokucamo ili na ovu cijenu 94-95 tisuća američkih dolara ili na ovu cijenu 84-85 tisuća američkih dolara, da ćemo onda nastaviti jako u tom smjeru. Drugim riječima, htio sam vam pokazati onu točku invalidacije, odnosno što ako smo u krivu. Dakle, ako Bitcoin ne uspije probiti 94-95, nego jednostavno ako treba ići još dolje. Koje će onda biti vrijednosti koje ćemo tada posjetiti? Pa vrlo vjerojatno onda je idući cilj negdje oko 73-74 tisuća američkih dolara, što su bile u biti donje cijene ovdje iz 4. mjeseca prošle godine. No sada kada smo rekli te neke cijene prema dolje, ajde da definiramo i otprilike prema gore, makar sam o njima već govorio ima dosta davno, ali eto, vrijeme prođe, zaboravimo pa da se prisjetimo. Prvi cilj prema gore bi bio oko cca 100.000 američkih dolara, dok bi drugi bio možda najbolje pogledati ako bi uključili 200-dnevnu prosječnu cijenu, što smo je ovdje označili crvenom linijom i vidimo da je ona sada negdje oko 106.000 američkih dolara. Dakle, uvijek gledajte plus minus oko tih cijena. To bi bio potencijalno drugi target prema gore. Normalno mi ovdje ne govorimo da će to biti sutra, preko sutra, za tjedan dana, nego jednostavno kada krene, onda je vrlo vjerojatno da će minimalno ove cijene oko 100.000 američkih dolara ili oko 200 SMA. To bi bio drugi cilj. I ako pogledamo sada od početne cijene u ovoj godini do cca 100.000 nemate niti 15%, a ako gledamo do 200 SMA imate nešto više od 21%. Dakle, ništa neuobičajeno, to bi bilo nešto sasvim normalno da se uspije odraditi u ovom mjesecu prema gore. Kao što smo rekli, govorimo o vjerojatnostima
nikako sigurnostima. Hvala na pažnji i do nekog novog susreta. Pozdrav! A sada, nakon što smo od Dejana dobili odgovor, čak i na pitanje kakve veze ima kucanje na vrata s cjenovnim kretanjima, Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto donosi sve o Moneru, trnu u oku svim regulatorima i kralju privacy tokena. Dok su Bitcoin i Ethereum potpuno transparentni, Monero nudi anonimnost po defaultu. Vedrane, ti si na redu. Pozdrav, u ovom videu govorimo o Moneru. Monero je kriptovaluta nastala 2014. godine, pokretana je od strane zajednice, nema vlasnika, nema nekakvog fonda ili nekakvih firmi koje su vlasnici, nego sve rade pojedinci i zajednice. Trenutno je blizu svog all-time high-a koji je bio negdje 2018. godine preko $500, ukupni market cap mu je 8 milijardi dolara. Tu kad odete na Markets možete vidjeti da ga možete nabaviti od ovih većih, možete ga kupiti na KuCoinu, Krakenu, Bitfinexu, Maxiju, to su ovi veći, iako je pod pritiskom da ga delistaju, za očekivati je da ga i ovi veliki delistaju uskoro, jer on čuva vašu privatnost, a to regulatori baš i ne vole. Evo ovdje imamo tablicu gdje možemo vidjeti neku usporedbu između Bitcoina, Zcasha koji je u zadnje vrijeme prilično popularan i Monera. Recimo kod vidljivost iznosa, kod Bitcoina svi vide koliko ste poslali, kod Zcasha ako uključite opciju privatno onda ne, ali po defaultu svi vide, kod Monera nikad niko ne vidi jer je to naprosto način na koji on radi. Pošiljatelj i primatelj isto tako su javni i kod Bitcoina i kod Zcasha ako ne uključite opciju, a kod Monera nikad niko ne vidi, znači uvijek je skriveno. Također vlasnik adrese, ista stvar, jednako je i kod Monera je uvijek to anonimno i ne zna se koja je adresa, ne zna se ko je vlasnik adrese, privatnost po defaultu kod Bitcoina nije, kod Zcasha jedino ako ju uključite, znači po defaultu nije i kod Monera je, znači nema načina da isključite tu funkciju privatnosti. Glavna tehnologija kod Bitcoina je Public Ledger, odnosno zadnji softverski upgrade koji se zove Taproot. Kod Zcasha je Zero Knowledge Proofs tehnologija, a kod Monera je Ring Signatures, odnosno u razvoju već je u beti je nova tehnologija koja će znatno unaprijediti i ovu koja postoji, koja već jako dobro radi, ali evo još jedna bolja tehnologija koja će biti, ja mislim, trebala bi biti lansirana na mainnet ove godine. Regulatorni status kod Bitcoina je da je potpuno prihvaćen, Zcash isto tako je prihvaćen jer ima opciju da bude neskriven, kod Monera je on je pod pritiskom da bude delistan i svako malo ga neko delista i vjerojatno će biti na sve manje mjenjačnica ovih centraliziranih kako vrijeme ide. Evo kako to izgleda u Block Exploreru. Ako odete na primjer na Ethereum Block Explorer, na Etherscan ili na neki od drugih kriptovaluta, vidjet ćete da kad odete u neku transakciju, HT transakcije, da vidite ko je poslo, kad je poslo, odnosno vidite koja je adresa, koje drugoj adresi je poslala, koji iznos, u koje vrijeme i tako dalje. Ovdje vidite da je sve piše confidential i nemate nikakvih podataka, vidite samo da je neki fee plaćen i da je hash toga te transakcije taj i taj. Znači sve je confidential cijelo vrijeme. U nekom trenutku je zajednica Monera odlučila da će preći sa rudarenja putem ovih ASIC mašina, kako se danas rudari Bitcoin i još neke druge kriptovalute. Problem je kod toga što su ti pulovi centralizirani i što te mašine proizvodi najviše jedan proizvođač. I sad, ako ovisite o jednom proizvođaču i o jako malom broju pulova, onda to ne ide na ruku decentralizaciji. I Monero je odlučio da će ukinuti te skripte s kojima se rudari preko ovih mašina i da će staviti samo da se rudari preko centralnih procesora od vaših računala, što onda omogućuje puno većem broju ljudi da to rudari, tako da teoretski mogu ja sad s ovog laptopa isto tako početi rudariti Monero, bit će to jako slabo, ali je moguće. Do sada je to bilo preko ovih ASIC mašina. Često možete čuti da kompanije kao Chainalysis tvrde da su probili Monero. Ne radi se o tome da oni to probiju kriptografski, to je nemoguće, to i oni priznaju, nego oni ubacuju svoje nodove u tu Monero mrežu nodova koji onda osluškuju vaše IP adrese i to pohranjuju i gledaju nekakve paterne vašeg ponašanja, u koje doba ste slali, s kojih adresa, da li su te adrese već KYC-ane negdje i tako dalje. Tako da oni na taj način dolaze do nekom širom analitikom, dolaze do nekakvih
vjerojatnosti da bi se moglo raditi o nečijoj adresi. To oni znači Monero nikad nije probijen u kriptografskom smislu i sad još s ovim novim upgradeom će biti još teže to probiti. I zato je važno kod korištenja da koristite novčanike koji imaju te white liste nodova, da to sve dobro podesite, inače može doći do curenja vaših informacija. Kad govorimo o rudarenju, moramo spomenuti jedan incident iz prošle godine kad je ovaj mining pool Cubic preuzeo preko 51% hashing powera jer je ponudio Monero rudarima neke pogodnosti. Oni su to prihvatili i dogodilo se da u jednom trenutku taj Cubic pool ima više od 51% hashing powera, što bi onda moglo ugroziti cijelu mrežu. Međutim, to je kratko trajalo i nekako su se u dogovoru, cijela zajednica se dogovorila i ti rudari da se reorganiziraju i da ponovo pređu na neke druge poolove da više to decentraliziraju. Tako da evo, trenutno je situacija da imamo nijedan pool nema preko 50% hashing powera, a najveći ima 46, što i dalje nije idealno, ali opet nije preko 51, a dobra je stvar što je taj prvi pool, to je dio zajednice i to je neko ko radi na dobrobit zajednici, a ne protiv njih, ko što bi moglo biti slučaj s onim prvim. I idealno bi bilo da svi dođu na ovaj tu P2P pool koji je decentraliziran, ali evo, radi se na tome da se to poboljša, međutim ona osnovna prijetnja o kojoj smo govorili je otklonjena. Trenutno je u tijeku upgrade, odnosno sad je on u testnoj fazi koji će bitno poboljšati privatnost, odnosno bitno će poboljšati tehnologiju kojom se čuva privatnost. Sada se to radi preko tih ring signatura koji se baziraju na 16 potpisnika gdje nikad ne znate koji od njih, a sad će tih 16 biti zapravo puno više. Cijeli blockchain će biti unutra uključen. To će biti još jedan korak prema većoj sigurnosti i prema još većoj anonimnosti. Iako je i sada bulletproof, bit će još više. Ono što još donosi taj upgrade je da će postati quantum resistant. U zadnje vrijeme se puno priča o tome da postoji velika opasnost da kvantni kompjuteri ugroze kriptografiju zbog svoje moći, zbog svojih napredovanja, kako u zadnje vrijeme napreduju svi, i AI tehnologija i oni, i mnogi kriptovalute se spremaju da naprave zaštitu protiv toga. Monero će sa ovom tu, sa novim upgradeom će napraviti i zaštitu protiv tih kvantnih napada. To se očekuje negdje do kraja ove godine. Ono što je zanimljivo da recimo možete mijenjati Bitcoin za Monero putem Atomic Swapsa. Atomic Swap su izravni kriptografske zamjene, swapovi jedne valute za drugu gdje nema posrednika, nego se sve obavlja u kontraktima, odnosno u nekim skriptama, iako ni Monero ni Bitcoin nemaju mogućnost pametnih ugovora. A ovo se radi na razini skripti koje ipak su podržane od strane jedne i druge, pa onda vi zaključate svoj Bitcoin u jednoj skripti, ona pošalje poruku tamo u drugu da otključa toliki Monero i to ide automatizmom i zapravo na taj način možete doći do Monera ako imate Bitcoin ili neku drugu kriptovalutu bez da idete na centralne mjenjačnice, a kasnije ću vam još reći gdje još možete doći. I isto tako kod toga govorimo, u izradi je ovaj Serai DEX, on je još uvijek u testnoj fazi, on će donijeti novosti, znači on će unaprijediti te Atomic Swapove, više neće biti Atomic Swapovi na način kao do sada, nego će donijeti jedan potpuno novi decentralizirani način kako će se razmjenjivati direktno valute, bez posrednika i to na kriptografski način, i očekuje se ove godine kad se to lansira da će to onda imati veliku likvidnost. Još će unaprijediti način kako da taj Monero bude dobavljiviji široj populaciji. Trenutno ga možete nabaviti na ovoj tu mjenjačnici, ovo je zapravo agregator drugih mjenjačnica, ovdje upišete koliko šaljete na primjer Bitcoina ili neke druge kriptovalute i ovdje koliko ćete dobiti Monera, stisnete exchange i uđete u proceduru. To sad traje neko vrijeme, oni onda kontaktiraju mjesta gdje ima tog Monera za kupiti, za prodat, uglavnom to radi jako dobro prema svim nekakvim, što sam uspio vidjeti, recenzijama, i nekad je možda malo sporije, ali uglavnom radi i tu možete uvijek doći uvijek možete zamijeniti Bitcoin za Monero. Isto tako ljudi koriste decentralizirani ovaj BISC, to je jedno decentralizirano mjesto gdje peer-to-peer možete to zamijeniti. Možete mijenjati sve kriptovalute, ne samo Monero, ali evo morate ga downloadat, to je cijeli jedan poseban softver, ne radi preko web stranice, nego morate downloadat cijeli softver. Kod Monera valja reći da oni stvarno imaju jaku i vitalnu zajednicu i oni ne samo da potiču Monero, nego potiču uopće
Oni razvijaju cijele ekosustave koji vam onda dozvoljavaju da ne budete KYC-ani, da ne morate nigdje ostavljati podatke vaše, jer često vidimo da ako negdje ostavite podatke, ti podaci iscure i onda završe na dark webu i kupe ih hakeri i onda vam rade probleme. I onda imate recimo ovaj tu KYC not me, tu možete vidjeti šta sve možete kupiti za Monero, koje su sve mjenjačnice i gdje sve možete doći do nekakvih usluga i servisa, a da ne ostavljate svoj KYC. To je usko povezano sa Monero zajednicom i tu možete onda vidjeti naravno i swapove i tu vidite tu vidite cijelu ponudu toga šta sve možete kupiti, a da ne morate ostavljati svoje podatke, da možete to kupiti vjerojatno i sa Monerom, tako da ima toga jako puno i evo možete ovdje pratiti šta se tu događa i šta se nudi. Monero ima svoje posebne novčanike, ali recimo da sam ja našao da je možda i najpopularniji, možda najbolji za upotrebu ili najjednostavniji ovaj Cake Wallet, koji onda on služi i za druge kriptovalute i njih čini mi se da vidim da i njih možda učini privatnim. Uglavnom pokazao se, koliko vidim, u zajednici popularan i ako ćete koristiti možete otići na njega i tu ga skinuti i početi koristiti. Monero možete pratiti novosti na ovom njihovom Monero Observer, tu se stalno javljaju neke novosti, šta ima novo, tu oni objavljuju neke važnije stvari iz zajednice ili iz razvoja Monera ili recimo tim forkovima ili o tim upgrade-ovima koji dolaze. Isto tako možete ovdje na monerica.com sve, od financija, od kojih exchanges, koje edukacije, sve to možete kupiti za Monero i tu možete onda i mijenjati Monero i možete gledati šta se sve može raditi na privatan način. Znači to ide i više od samog Monera, nego tu se više govori o privatnosti i koje usluge su one koje čuvaju vašu privatnost. Danas vidimo da je to sve važnije. U svijetu općeg poplave svih nadgledanja i surveillanja sa svih strana, svi traže KYC. Evo ovdje imate neke izvore gdje možete proći, a da ne ostavljate svoje podatke. I evo ovdje je jedan zgodan nekakva infografika sa cijelim tim ekosustavom, šta se sve događa u Moneru i oko Monera i u toj zajednici koja podržava privatnost. Pozdrav! A nakon Vedrana, opet Vedran. Kao gosta emisije zadovoljstvo mi je pozdraviti kod nas uvijek rado viđenog Vedrana Vukmana, prvog čovjeka Revuta, jednog od najznačajnijih hrvatskih blockchain projekata. Vedrane, dobrodošao u studio Kriptoversa. Hvala na pozivu, još jednom. Još jednom ponovno. Pa da krenemo s tom po kripto nesretnom 2025. koje je Bitcoin završio sa nekih 6% minusa, čime je postalo do sada jedina post-halving godina koju je BTC zatvorio u crvenom. Jesi li razočaran i jesi li očekivao više? Pa, dobro pitanje. Razočarani smo uvijek kad cijene nisu na kakve bi htjeli da budu. Svi smo očekivali da će taj Bitcoin ići prema $200,000, tako su i najavljivali ovi koji su u kriptu malo jači igrači. Sad, da li je to bila pila naopako da još to više potegne, ne znam. Očito da imamo neki problem u kriptu jer smatram da kripto nije na onoj adopcijskoj krivulji zapravo dosegnuo gdje je trebao. Tu ima više razloga. Ja smatram da je Trump jedan od razloga. Koliko god ljudi govorili da on je pro kripto, ali ima to i negativne strane. A s druge strane, opet mislim, evo, 2025. je bila puna različitih pozitivnih vijesti, integracije idu dalje, industrija se razvija, definitivno je sad jasno da kripto ostaje, TradFi i bankarski sustav se prilagođava tom novom trendu i sve ide u nekakvom pozitivnom smjeru. Wall Street, taj ulazak institucija. Posljednja vijest da je Morgan Stanley ušao, odnosno da je aplicirao za čak 3 ETF-a, Bitcoin, Ethereum i Solana. Je li taj ulazak TradFi-a nešto dobro ili loše? Pa mislim, dobro je zato što će smanjiti volatilnost, definitivno, jer koliko god mi govorili bilo šta o kriptu, uvijek se prati taj Bitcoin. I ja mislim da Bitcoin će smanjiti tu volatilnost, zato što su ušle te jake ruke, kako mi to kažemo, diamond hands unutra. Tu su ljudi koji su uzeli svoje entiteti koji su zauzeli pozicije i oni će držati te pozicije i kreirat će daljnji narativ da onda zapravo oni su ušli rano, još jako puno na toj adopcijskoj krivulji ostalo ljudi koji bi tek trebali ući u kripto i oni će sigurno
profitirati na temelju toga što su bili rano i onda što će te ljudi koji su još bili još neodlučni da uđu uopće u tu priču, oni će s vremenom ući i to je njihova igra, ne? Spomenuo si nekoliko puta tu adopciju, krivulju adopcije, pardon. Zašto ona zaostaje? I je li to nešto što je problematično, je li to nešto što bi trebalo brinuti? Mislim, to je vidljivo i kroz ovaj izostanak retaila u ovom ciklusu. Da, pa mislim, nije da je izostanak retaila, stari retail je tu. Mi smo očekivali svi da je došao novi svijet. Ali mislim, to je ovo sad ako se gleda ona famozna adopcijska krivulja sa onim chasm, sa onom rupom, znači uvijek kreće adopcija neke nove tehnologije kroz te early adoptere koji su skloni riziku jako i oni prihvaćaju nove stvari i mi smo, ja mislim, pokorili taj dio korisnika, profila tog korisnika i sad kad trebamo preći prema tom, to se zove taj early majority, to je već drugačiji profil korisnika, ne? I sad imamo više stvari po kojima ja smatram da mi odbijamo te korisnike još. Oni su dulje neodlučni, oni malo ozbiljnije gledaju na stvari i njima pojmovi poput meme coinova i takve stvari su im odbojni. Tu ih još uvijek to malo zadržava i oni žele nekakve provjerene tračnice, mi to zovemo railse po kojima oni mogu ući u taj svijet, a to je putem onih institucija kojima oni i dalje vjeruju, a to su banke. Nažalost, to su banke i taj famozni TradeFi je zapravo nama put ka masovnoj adopciji. Kogo god mi bili protiv toga i borili se protiv nekakvog Wall Streeta i nemam pojma čega, jedina budućnost je u potpunoj integraciji ta dva svijeta. No, je li neminovno da će se to dogoditi? To će se sigurno dogoditi, to uopće nije sporno, samo je pitanje kad će se to dogoditi. Ja smatram da, recimo, ova situacija oko Trumpa, njegove administracije i načina koji oni ulaze u kripto je malo nije pogodan za brzo akviziranje tog early majority, zato što ta ekipa još uvijek pokušava držati taj nekakav status quo, nereguliran, polureguliran divljeg zapada, jer tu mogu najviše za sebe stvoriti bogatstva kojeg, nažalost, na drugi način što smo dobrim dijelom i gledali kroz 2020. Da, i to je, ja mislim, njihova igra, ali to će isto doći svojem kraju i sve će to mora doći na svoje. I u tom pogledu ja i dalje smatram da smo rano i ako gledamo da je možda na svjetskoj razini adopcija 7%, 10%, teško je sad to izračunati. Ja još uvijek smatram da ako uzmemo tu nasumično 100 ljudi na ulici, da možda će 5 do 7 ljudi reći ja sam u kriptu, imam, ne? Ali to će biti kroz 10 godina puno veća brojka. Je li Bitcoin i dalje ciklična imovina, naravno ovdje govorimo o ciklusima, ili prelazi u novu tu institucionalnu fazu? Jesu li poništeni 4-godišnji ciklusi? Pa ja mislim da 4-godišnji ciklusi općenito u kriptu jesu prošlost. Znači tu govorimo općenito sad i o nekakvim altcoinima, ali sad da li će, to tek trebamo vidjeti jer opet imamo taj halving, ne? Da li će to nešto promijeniti? Sigurno da hoće jer uvijek halving utječe na cijenu Bitcoina. Dobro, ali smanjuje se i razina nagrada rudarima iz... Naravno, da li ga je sve teže i više je potrebno investirati da bi se jedan Bitcoin energije, da bi se izrudario, što samo po sebi mora njegovu cijenu dići gore. Tako da sigurno taj halving bude utjecao, ali mislim da nećemo imati takve velike skokove i definitivno nećemo imati, mislim, smanjit će se ta volatilnost jer je nemoguće i naravno tržišna vrijednost Bitcoina kak raste. Da, tržišna kapitalizacija je prevelika sada. Da, i onda je to tromi market, ali vidjet ćemo, teško predvidjeti, ali ja dalje smatram da neke predikcije da bi Bitcoin mogao biti 300k, 500k, $1 milion bez problema. Kroz neki duži period. Da. Ja mislim da su se oni čak i sad, isto su se trudili jako da dođe do tog, kako da kažem, shortage of supply Bitcoina, ali vidimo na toj magičnoj granici od 100k, ipak je jako puno starih investitora prodavalo. Do sada su 4-godišnji ciklusi donosili 3 godine rasta, nakon kojih slijedi otprilike godina dana pada. Što bi značilo, ako ciklusi još uvijek vrijede, da bi 2026. bila godina pada. Što ti očekuješ, kako će 2026. biti?
Pa to je jako dobro pitanje, mislim ja isto moje najčešće pitanje ekipe koje je u kriptu, šta vi mislite, da li će 2026. ići gore ili dolje? Sve nekako češći odgovor koji čujem je da će 2026. biti dobra godina i da nećemo vidjeti taj pad. Zapravo ono što je trebala biti 2025. Tako je. Mislim, makar za Bitcoin imali smo rast, ne možemo reći da nismo, ne, jer praktički od kad je bio 2022. u 11. mjesecu ili 12. na 15.000, 16.000 dolara, 15.600 ja mislim da je bilo, od tad je sve do prema 128 ili koliko je već bilo, on je konstantno rastao, bez, mogu čak i to reći, iznenađujuće bez nekih velikih korekcija. Možemo sad reći da smo imali dvije korekcije, ne? Nije bilo onih dubokih nije bilo, velikih, učestalnih korekcija, ali je izostala ta altcoin sezona. Ne? Imali smo tu nekakvu meme coin maniju početkom godine, tu mislim da se razumijemo, ogroman novac se tu okrenuo. To je isto možda razlog ono što je retail, taj novi skeptičan, jer jako puno novaca je tu izvučeno iz kripta. Što je po tebi ključno da imamo dobru 2026. i hoće li Bitcoin ove godine na novi all-time high? Tu su isto mišljenja prilično podijeljena. Da, pa to je ono sad pitanje da li će 2026. biti dobra ili neće. Ako slušamo, osluškujemo šta kripto ekipa misli, mislim da će biti dobra, da će Bitcoin dalje rasti i da su ti ciklusi probijeni, ali ja i dalje smatram da ćemo imati korekcije, mislim koji u svim tržištima nikad ništa pravo crno do vijeka ne ide gore. Čak i ako potegne, mislim, za očekivati je da će biti neka korekcija i uvijek je korekcija zdrava. Onda ide reset mali, pa nova ekipa vidi priliku, pa opet uđe koja je propustila prije. Ne? Da li ćemo vidjeti Bitcoin prema 200k? Mislim, moguće, ali evo, ja ako bi se morao kladiti da li će ići dole ili gore, ja bih rekao da će ići gore. Evo, to je moje. Ne? Bolje je ići na long nego na short. Hoće li biti alt sezona? Pa mislim da neće više nikad biti alt sezona kakva je bila. Evo, to je moje mišljenje. Barem ne u onim ciklusima. Ja i dalje smatram da će biti među altovima projekata koji će napraviti puno veći, kako da kažem, skok nego što će Bitcoin ikad napraviti, recimo ako gledamo od danas. Jer dalje smatram da u Web3 svijetu će se novi Amazoni, Facebooci desiti u roku 3, 5, možda idućih 10 godina. Još to nemamo u Web3-u. Ali da ćemo imati onu histeriju koju smo imali 2017. i 2021. gdje je doslovno većina tog išla, ne mogu reći sve jer ljudi ne znaju, oni kažu, evo mi smo 2021. radili ICO, onda je tipičan komentar bio to svako može. Ne? Ja znam jako puno projekata koji su probali pa nisu uspjeli. Dapače, bilo ih je puno više takvih nego ovih koji su uspjeli. A sad je to još veći kako da kažem gap. Ne? Teško će biti uspjet i altcoini, nažalost, ovi koji su i bili hit 2017. i 2021. većina njih će propast. To je neminovno. I evo za sam kraj. Koji bi bio projekt godine? Hyperliquid ili neko drugi? Definitivno Hyperliquid, da. Jer on je strogo DeFi. Mislim, taj lending and borrowing je najveća stvar u kriptu. Ljudi se klade, mislim, kako to funkcionira. Imaš nekakav asset, imaš nekakav kripto i onda ga ne želiš prodat da bi uložio u nešto drugo. Kladiš se da će njegova cijena ići gore i u principu ti njega kao kolateral zaključaš u nekakav pametan ugovor i dobiš na temelju toga kredit, obično u nekakvom omjeru. Neki taj omjer 50% dobiš u stablecoinu i šta ljudi rade? Opet kupe neki token i investiraju u njega, a da nisu prodali ovaj svoj. I naravno, sad cijena ovom tu tokenu ne smije past ispod tih 50%, jer će protokol prodati taj token da nadoknadi ovaj kredit koji ti je dao. Ne? A u slučaju da cijena ode gore i ovom ti ćeš vratiti tu kredit i sad ćeš otključati neki asset koji ima sad puno veću vrijednost nego što si ga dao tam kad se ga zaključa. I ljudi zapravo rade polugu na svojim. Znači, taj leverage trading je najveće, mislim, po meni i zlo općenito tradanja u svijetu i on je još uvijek uzrok toj velikoj volatilnosti. Pogotovo u kriptu gdje poluge mogu biti do 100x. Da, može biti 100x, to je čudo. Ne? Ljudi se kockaju, klade se. Pa dobro, nek se klade.
Vedrane, puno ti hvala na gostovanju i naravno na analizama. Hvala vama. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.